A ne znam pitanja, da. Znači, hrvatski predsjednik vlade ide okolo i lupeta koja zadnja baba na placu po nekim napadima na Bartolomejsko prijepodne Bugara u Hrvatskoj pretpostavljam. Šta je, o čemu govori? Ali ako kažeš da sam ja huškač, to nije kao kad ti kažem da si komunistički gojenac. Reci ti meni šta imaš, huškač je nešto, to znači dakle ljude huškač na... I tu je čista mira. Netko u Hrvatskoj, nije da ih nema, odriče pravo Bošnjacima da svoj jezik zovu bošnjački, jer je to zadnjih 20 godina. Ili da im kaže, morate to reći, možete, ali morate napisati da to prije bio hrvatski. E to nikome u Hrvatskoj napraviti ne. E zato to ne treba raditi ni drugo. I zato je moja, ja osjećam to kao svoje poslanje, građansko, ljudsko, neko bi rekao kršćansko. Birajte što god hoćete, da takve stvari kažem. Kakve to veze ima? Ali opet nemamo poveznicu. Što se to dogodilo? A Plenković zna, a ja ne znam kao predsjednik države, sa svim izvorima koje imam i vjerujem praktički nikad ne. Dakle, dnevno tisuće Bugara ulaze u Makedoniju. Ja bih čekio da ih tamo sa mačetama proganjaju. Nema toga. Nema. Što se to dogodilo u Hrvatskoj? Dakle, to je vrlo neodgovorno ponašanje, a ja vama sad neću govoriti ono da radite sve. Pitajte čovjeka, na šta je mislio? I neću sad polaziti od sebe da sam dobijao prijetnje, dobio sam ih vjerojatno, dakle prije svih njih i puno više, jer sam na kraju krajeva i bio na višem položaju i veliki je bio ulog. Tako je sada velik ulog i u gradu Zagrebu. Dakle, naprosto mijenja se epoha, dolazi nešto drugo, vidjet ćemo, nadam se da će biti pošteno, odlazi dakle kriminal i pljačka u zapečak. I to neki ljudi ne mogu izdržati, ne mogu preživjeti. Ali to je jedno, to još mogu shvatiti. Ali nazivati druge ljude plaćenicima, praktički hrvatskim izdajnicama i prodanim dušama, e to ne može. I u tome treba tražiti ključni razlog. Novac i zavist. Novac i zavist. Još? To je to, hvala.